Why, hello there. Ups, ja sam to rekla na engleskom. Dobar dan, ja bi vam danas željela reći. Jako mi je drago što vas mogu upoznati i što ja vam mogu nešto reći. Danas bi vam željela reći, ovo je Zana LPS, mislim LPS Zana, to je Zana BTV. Samo ja ne uzmem ovog pečupa kao sebe, nego ja sam uzela bez jer nemam nijednog. Mislim još kupa. Ali nemam se sada. Baš je fino i zato da se upoznam s vama. Ako hoćete, upišite u komentar kako se zovete. A vi ste vidjeli isto video. Mladi. Ne znam sama kako se zove ono video. Kako se nazove. Mladi iskakač na bunice, ako ste vidjeli. To je baš dobro. Ajde, čao!